Postoji li alternativa klasičnoj terapiji menopauze? Hormonska nadomjesna terapija, kakva se klasično primjenjuje u današnjoj konvencionalnoj medicini, je zapravo neprihvatljiva za većinu žena jer izaziva brojne nuspojave. I vi niste u toj dobnoj skupini, ali vidjet ćete kad dođete 35, 40, 45 godina kako žene počnu imati velike probleme. Jedan od najvećih problema je, na primjer, depresija i nespavanje, debljanje, ispadanje kose. To su za žene strašni šokovi, kad je odjednom od jedne fit osobe sada postaje neka druga osoba, samo bi se svađala, ljutila. To znači da hormoni padaju. Naravno, tablete koje dobivamo kod ginekologa nisu baš lijekovi za liječenje tih tegoba. One mogu spriječiti nekakva krvarenja, ali ne mogu liječiti moju depresiju ako ja ne spavam, ako sam ljuta na muža, ako se svađam s djecom, ako mi je život nepodnošljiv. Treba, znači, početi od uzroka. Što je uzrok? Uzrok je kolebanje ženskih hormona. I danas možete tome lijepo doći kraju. Dakle, ovdje u Hrvatskoj mi imamo apoteku koja proizvodi kreme sa hormonskim preparatima koji se vrlo jednostavno nanose, znači, na kožu. Ja ću vam sada demonstrirati kako je to zapravo jednostavno. Ne trebate piti nikakve tablete i ne morate se bojati da će se vaša jetra oštetiti ili da će vam se neki drugi organ oštetiti zbog toga što pijete tablete. Znači, ja inače koristim hormone pa ću se sada namazati da vi vidite kako to isto izgleda. Danas nisam uzela dozu, nego sam htjela demonstrirati našim gledateljima kako to izgleda. Znači, jednu dozu hormona, ovdje se radi o estradiolu, namažete na jednu potoplicu i lagano masirate u kožu. Sada taj hormon prodire u moj krvotok i, znači, isto radi kao da ga je proizveo moj jajnik. Znači, nisam ja popila hormon pa išao u jetru, u želudac, nego on ide direktno u kožu. Drugi hormon koji ja moram nanositi, ta dva hormona najčešće manjkaju ženama u predmenopauzi, se zove progesteron. Evo, znači, stavite progesteron, razmažete i vi ste zapravo u većini žena, ovo je dovoljno jedna doza dnevno. Kučeš lakše. To su hormoni koji ne izazivaju nuspojave. Zašto? Zato što ih moje tijelo pozna kao svoje. Ja sam napravila krvnu sliku, vidjela sam da mi manjka hormona, bila sam živčana, nisam mogla spavati, svađala sam se sa svojim članovima obitelji, naravno ne svađam se s pacijentima. Prema vama sam uvijek jako fina i tu se kontroliram. Kad dođem doma, onda puknem, ne mogu spavati. Ovi hormoni su stvarno meni vratili život, ne samo meni, nego većini mojih pacijenata, i stvarno preporučujemo ih svim ženama koje imaju problema u predmenopauzi, menopauzi, a i mladim djevojkama koje pate od hormona.